Da, drago mi je da ste vidjeli ovaj sektor, posebni sektor na kojem se čuva i štiti hrvatska granica od nezakonitih migracija. Dakle, nakon što smo vidjeli Karlovačku policijsku upravu i sve izazove sa kojima se dečki tamo i cure naravno tamo susreću vezano za posebnu konfiguraciju terena koja je, ja bih kazao, i na sisačko-moslovačkom dijelu također vrlo zahtjevna, a tamo imamo i početak nošenja sa ilegalnim migracijama na rijekama. Ovaj sektor je zapravo cijela državna granica prema Bosni i Hercegovini je riječna, svih 175 km i tu se policija susreće sa brojnim izazovima, ne samo u sprječavanju migranata, već i u zaštiti njihovih života. Vidjeli ste ovdje samo na ovoj ruti nekoliko ronioških punktova gdje su naši roditelji koji zapravo zbog činjenice da migranti uglavnom koriste improvizirana sredstva, nešto nalik na splavove, kad im priđe brod, nerijetko dođe do raspada tih improviziranih sredstava, a onda su njihovi životi ugroženi i u ovoj policijskoj upravi je upravo na rijeci spašeno prošle godine nekih 40-ak ljudi, uključujući i žene i djecu. Mi, kad je u pitanju migracije, kad su u pitanju ove godine, imamo novi izazov, a to je značajno povećanje ilegalnih ulazaka na teritoriji Bosne i Hercegovine, negdje 35,6% po međunarodnim istraživanjima, a mi smo ovdje uspjeli spustiti broj nezakonitih prelazaka na teritoriji Hrvatske za 19%. Znači, to je moguće samo sa ovim što vidite, a to je predan 24-satni rad policije, koji je naravno nadopunjen vrlo kvalitetnim, najsuvremenijim sredstvima, od termovizijskih kamera koje su mobilnog tipa, stacionarnog tipa, kamera koje nam daju slike, a to ste isto vidjeli danas iz zraka, iz dronova. Dakle, sve to policijski službenici imaju i onda je lakše postupanje, imaju zapravo pregled situacije. Ni to nije dovoljno, mi smo vrlo aktivni na međunarodnom planu, jer pogotovo kad govorimo o susjednim zemljama koje su članice, a evo sad i to nam je posebno drago da je Bosna i Hercegovina otvorila pregovore sa Europskom unijom, moraju uskladiti svoj vizni režim sa viznim režimom koji imaju države članice Europske unije. Mi smo, o tome sam nedavno govorio na Brdu kod Kranja, više od 50% od zahtjeva za azil u Republici Hrvatskoj ove godine dolazi od državljana Turske, Rusije i Kine. Sve države koje imaju vizni režim sa Europskom unijom, ali nemaju vizni režim sa Srbijom i sa Bosnom i Hercegovinom, i ti ljudi dolaze komercijalnim letovima i onda se sa aerodroma u Sarajevu ili u Beogradu pretvaraju nezakonite migrante i nalazimo ih svuda, uključujući ovdje na rijeci Savi. Dakle, mi ćemo nastaviti sa tim sveobuhvatnim pristupom. Ono što je doprinos hrvatske policije europskoj sigurnosti je nemjerljivo, pogotovo kad govorimo o krijumčarenju migrantima, jer to je konačno i Europska unija, iako mi o tome govorimo u puna ova naša dva mandata, shvatila da je to zasebno pitanje sa kojim se mora početi ozbiljnije baviti Europol. Europol koji je pokrenuo i na našu inicijativu i operativnu akciju Zebra, u kojoj koordinira hrvatska policija, u kojoj sudjeluju i policijski službenici iz Bosne i Hercegovine i Slovenije, Njemačke, sad je u Sloveniji italijanski ministar kazao da će se i oni pridružiti, Rumunjska je poslala zahtjev da se i ona pridruži, dakle širit će se ta međunarodna akcija, to je nama i bio interes i možemo ga stvarno pripisati kao rezultat nama,
i našim diplomatskim naporima. Dakle, što se tiče brojeva, kao što sam kazao, ove godine su u padu i brojevi nezakonitih migracija i brojevi podnošenja namjera za međunarodnom zaštitom u Hrvatskoj, ali to je moguće održati samo ovako predanim radom vrlo uvježbanih timova. Hrvatska ima 6.500 graničnih policajaca kojima se po potrebi pridružuju i pripadnici i interventne i specijalne policije, njih oko 2000. Rezultat svega tog napora je da je Hrvatska, kao što je i vama poznato, jedna od najsigurnijih zemalja po cijelom nizu sigurnosnih parametara, ne samo u Europi, nego i na svijetu. To je s jedne strane i izazov da dodatnim ulaganjima, do sad smo samo za granicu, za potrebe granične policije i zaštite državne granice investirali oko 240 milijuna eura europskih sredstava. Bez toga bi sve ovo što radimo bilo puno zahtjevnije, puno teže, ali već imamo u pripremi i nove projekte. Ministarstvo će se u vrlo skoro vrijeme, negdje u 5. mjesecu, bi trebalo dobiti 2 nova helikoptera, najnovija Bell 412, prva takva u Europi, koji će koristiti i civilna zaštita i Hrvatska gorska služba spašavanja. Naravno, on će se koristiti i za humanitarne akcije vezane za nezakonite migracije. Što se tiče brodova, također negdje prije ljeta očekujemo isporuku 2 najnovija broda za pomorsku policiju, 23-24 metra, koji će biti u funkciji zaštite i Hrvatske, ali i europskih granica, s obzirom da su to posebno opremljeni brodovi koji će moći ploviti po Sredozemlju. Dakle, ne stajemo cijelo ovo razdoblje, ne stajemo danas i nećemo stati ni u budući. Vidite da zahvaljujući radu hrvatske policije ovdje nema napetosti, nema pucnjave što bi neki htjeli, vjerojatno kroz te svoje poruke koje ne odgovaraju stvarnosti, možda bi htjeli žice, možda bi htjeli ne znam ni ja što, drugi bi htjeli da sve puštamo, pa onda vjerojatno ovdje ne bi bilo policije, nego bi bile ne samo prirodne rijeke, nego i rijeke migranata. Mi po svemu što vam prezentiramo, mislim da se tu možemo složiti, vodimo jednu zdravo razumsku politiku koja daje rezultate i tako ćemo nastaviti. Ta izjava gospodina Milanovića je na tragu i nekih njegovih ranijih izjava o tome da on zna kako teku policijski izvidi, a primjerice to ne znam, a o vjerodostojnosti njegovih izjava najbolje govori činjenica da je jučer kazao da je gospodinu Turudiću dodijeljeno blindirano policijsko vozilo, što je apsolutna laž. Je li ima nekih novih detalja oko istrage? Ja ne znam za nikakve nove detalje, radi se o izvidima, o fazi u kojoj ja niti znam, niti mogu znati što policija zajedno sa državnim odvjetništvom radi. A je li on dobio zaštitu? Dobio je zaštitu, ali ponavljam, ne u blindiranom vozilu kako javnost obavještava obično informirani gospodin. A je li bilo onda to prije mjesec dana ili još? Mislim, ako on tvrdi kao predsjednik da ima uvid. A ja vam kažem, on tvrdi da je gospodin dobio blindirano vozilo, a nije dobio. Koliko o vjerodostojnosti njegovih tvrdnji. A ovo da je bilo sve prije mjesec dana? A ja vam kažem da ja o tome nemam saznanja. A kako bih on imao, pitajte njih. Neko može privoditi. Jesu li ovi vaši obilasci policije i državne granice dio planiranih aktivnosti ili je ipak sad pojačano zbog izbora i kampanje? Apsolutno su dio planiranih aktivnosti. Ja to radim 8 godina. Skoro 8 godina, obilazim granicu, razgovaram sa ljudima, što mi naravno pomaže da zajedno sa
sa svojim suradnicima donosim odluke koje se provode kasnije na terenu, a pogotovo me osnažuju mojim međunarodnim aktivnostima kad razgovaram sa svojim kolegama, kad razgovaram sa članovima Europske komisije, kad vi vidite, kad znate u detalje što vam se događa na granici, onda ste puno uvjerljivi i kredibilniji i u tim međunarodnim kontaktima. Zbog toga nam je i olakšano dobivanje europskih sredstava koja su nam neophodna, zbog toga što i na ministarskoj razini, ne samo na stručnim razinama, na policijskim razinama smo u stanju vrlo vjerodostojno opisati koje su naše potrebe, koje su ujedno i potrebe Europske unije. Tu smo